Hrvatskoj danas 28 novooboljelih, do sada preminula 51 osoba. U KBC-u Split preminula još jedna osoba, korisnica doma za starije i nemoćne. 11. svibnja učenici nižih razreda vraćaju se u školske klupe, dio roditelja nezadovoljan. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav u vijestima televizije Jadran. U posljednja 24 sata u Hrvatskoj je od koronavirusa oboljelo 28 osoba, što čini ukupnu brojku od 2009. Do sada je preminula 51 osoba. Tijekom jučerašnjeg dana u KBC-u Split preminula je ženska osoba starije životne dobi koja je uz nekoliko kroničnih bolesti bila pozitivna i na COVID infekciju. Od ukupno 121 obrađenog testa još su 3 osobe zaražene koronavirusom, i to iz Splita 1, Omiša 1 i Makarske 1 osoba. Prema najnovijim informacijama iz Nacionalnog stožera civilne zaštite, na današnji je dan u Republici Hrvatskoj zabilježeno 28 novih slučajeva oboljenja te jedan novi smrtni slučaj. Tako, broj oboljelih za danas iznosi 2009 osoba, a broj umrlih 51. Od jučer je napravljeno 1360 testova, dok je ukupno napravljeno preko 30.000 testiranja. Prosječna dob oboljelih je 51 godinu, dok je među zaraženima malo više žena u odnosu na muškarce. Ukupno se 21 osoba nalazi na respiratoru, što je za 2 više nego jučer. Ono što veseli je podatak kako je u međuvremenu ozdravilo 99 bolesnika, čime je po prvi put broj ozdravljenih bio veći od broja zaraženih u jednom danu. Ukupno je 485 osoba otpušteno iz bolnica, a njih se 497 oporavilo kod kuće. Potpredsjednik vlade Davor Božinović objasnio je javnosti kako će se implementirati 4 odluke u prvoj fazi popuštanja mjera koje stupaju na snagu 27.4. Tako se od ponedjeljka omogućava rad u trgovinama s vanjskim ulazom, stoga će iste u shopping centrima ostati zatvorene. Također, omogućava se nastavak rada uslužnih djelatnosti poput krojača, postolara i turističkih agencija, te se ponovno omogućava trening sportaša u najvišem rangu natjecanja, a od 2.5. i održavat će se vjerska okupljanja. Tada se ponovno uvode tramvajski, gradski i prigradski prijevoz, dok se osigurava prodaja meda i jaja na tržnicama, a kupovina na veliko u smislu voća, povrća i cvijeća naručivat će se u okviru online tržnica. Trgovine se vraćaju u starom radnom vremenu s obveznom pauzom od sat vremena između smjena radi dezinfekcije. Docent Capak je izjavio kako se o načinu rada nakon 2. svibnja još nije raspravljalo, dok se trgovine tekstilom otvaraju jer nije dokazan prijenos virusa preko materijala, odjeće i obuće. Ravnateljica klinike za infektivne bolesti dr. Fran Mihaljević, doktorica Alenka Markotić, izjavila je kako dobro stojimo u odnosu na druge europske zemlje, no kako to nije razlog za opuštanje. Također, odgovorila je da su prvi testovi u svijetu pokazali kako se koronavirus zadržava u brisevima i do 60 dana, no i da takvi pacijenti nisu infektivni, iako za to još nema 100% znanstvenu potvrdu, zbog čega ne treba požurivati s izjavama u javnost. U toku posljednja 24 sata u splitskom KBC-u zabilježen je još jedan smrtni slučaj. Riječ je o ženi starije životne dobi koja je uz koronavirus bolovala od nekoliko kroničnih bolesti. Osoba je bila korisnica doma za starije i nemoćne u smještajnoj jedinici Vukovarske ulice u Splitu. Prema podacima ustupljenima od strane Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije, na današnji dan naša županija broji svega 3 nova slučaja oboljenja od COVID infekcije. U posljednja 24 sata obrađen je 121 test, 117 osoba je hospitalizirano, a 9 se pacijenata nalazi na respiratoru. Na području Splitsko-dalmatinske županije na koronavirus pozitivno je 345 osoba, dok je ukupno 117 osoba uspješno izliječeno. Mnogi su nezadovoljni jučerašnjom najavom da bi se učenici od 1. do 4. razreda mogli vratiti u školske klupe 11. svibnja. Ravnatelj brine kako održati distancu među djecom, ali i tko će održavati higijenu i konstantno dezinficirati prostorije, s obzirom da ministarstvo već godinama štedi na spremačicama. O ovoj temi kolegica Nevena Pleština razgovarala je s predsjednikom Hrvatske udruge ravnatelja osnovnih škola Splitsko-dalmatinske županije Đurom Balojevićem. Gospodine Balojeviću, brojne su nepoznanice nakon jučerašnje izjave i samog premijera, ali i sastanka s ministricom obrazovanja Blaženkom Divjak. Pojasnite nam, hoće li doista djeca nakon 11. svibnja krenuti na nastavu u školu od 1. do 4. razreda?
Dakle, onako kako smo mi jučer shvatili ministricu Divjak za odlazak djece u školu, kako je planirano od 11. svibnja, to će ovisiti o ispunjenju prve i druge faze, kako je vlada zamislila, obnove života i aktivnosti. Dakle, ukoliko bude sve u redu sa prvom i drugom fazom, onda bi krenula i ova treća koja uključuje polazak učenika u osnovnu školu i to nižih razreda. Da roditelj može odlučiti hoće li dijete poslati ili ne poslati na nastavu? Nažalost, osim ove informacije, ja pa i ostali kolege i kolegice ravnatelji za sada još uvijek nemamo točnih podataka. Ovo su samo neka načelne najave. Nama je rečeno da će ovih dana doći upute, temeljite upute iz Nastavnog zavoda za javno zdravstvo. Dakle, oni će biti i epidemiolozi, normalno, bit će oni koji će odrediti striktne uvjete koje će škole morati zadovoljiti da bi djeca uopće mogla krenuti u školu. Dakle, mi čekamo to ovih dana i imamo taj jedan onda rok negdje do 11. svibnja da probamo ostvariti te uvjete, vidjeti da li se uopće mogu ostvariti. Sad smo već čuli da neki roditelji kažu neću svoje dijete poslati. Ako ne idu na nastavu u srednjoškolci, učenici od 5. do 8. razreda, zašto bi tako mala djeca krenula na nastavu od 1. do 4. razreda? Što ukoliko dio roditelja odluči ostaviti svoje dijete kod kuće da prati online nastavu, a dio roditelja se odluči poslati svoje dijete u školu? Kako bi to moglo funkcionirati? Ne znam kako će to funkcionirati. To bi onda bila zaista jedna teška situacija. Ja ne vjerujem da bi sindikati i predstavnici radnika pristali na takvu soluciju, dakle da jedan dio učenika ide na nastavu, a da jedan dio učenika stoji kući i prati nastavu na daljinu. Ne znam kako bi to bilo izvedivo, da li bi to značilo da će oni morati raditi zapravo po cijeli dan, dakle jutarnju, ne znam, pretpostavljam jutarnju smjeni u školi, pa onda možda popodnevnoj kući na daljinu, ne znam. To ćemo vidjeti. To sve ovisi o uputama. Međutim, ako će to biti postavljeno tako, dakle da roditelj samostalno donese odluku o tome da li će njegovo dijete ići u školu ili ne, onda ćemo, mislim, imati velikih problema. Isto tako je. Iako ćemo imati problem i u drugoj situaciji. Dakle, kad bi, pretpostavimo, svi roditelji putili svoju djecu, sva djeca došla redovito u školu, mnoge bi škole imale poteškoća jer mi ne znam kako bi mogli zadovoljiti uvjet ove distance, dakle fizičke udaljenosti među djecom i učitelja od djece. To ne znam, mislim da je to neostvarivo, a pogotovo što treba, nemojmo zaboraviti da se radi zapravo o učenicima najmlađeg uzrasta, kojih je teže disciplinirati, teže im je objasniti ove stvari, ove situacije koje se sada događaju, nego što je to slučaj kod učenika viših razreda. Ja shvaćam da je to posljedica činjenice da vlada želi da se pokrene gospodarske aktivnosti i da onda pokuša olakšati roditeljima. Međutim, mislim da tu treba biti vrlo oprezan, to je jedna vrlo odgovorna odluka koju treba donijeti. Možete li vi ovom prilikom roditeljima reći djeca će vam u školi biti zapravo sigurna od koronavirusa s obzirom imate li dovoljno spremačica? Ne mogu dati. Evo, bravo, upravo to ste dobro rekli. Dakle, daću primjer osobni, dakle, naše škole. Mi smo do prije par godina imali ukupno 5 spremačica na ukupnu površinu školsku površinu zatvorenog prostora od 2700 metara kvadratnih. Odlaskom u mirovinu u zadnjih par godina 2 spremačice, mi smo ostali na 3 spremačice. To vam praktično izgleda ovako. 2 spremačice u jutarnjoj smjeni i 1 spremačica u popodnevnoj smjeni. Dakle, da pojednostavnim svima, 2 spremačice na 2700 metara kvadratnih u jednoj smjeni, 8 sati rada i 1 spremačica na 2700 metara kvadratnih sama, dakle u popodnevnoj smjeni. Mislim da sam sve rekao. I još pitanje za kraj. Čuli smo i najavljeno snižavanje plaća, smanjenje plaća, ali i nekih drugih prava. Vaša reakcija na to i očekujete li možda sad pred kraj nastavne godine štrajk učitelja? I to je dobro pitanje. Dakle, ja nisam predstavnik radnika, u ovoj čak ulozi sam kao poslodavac, zakonski gledano. Mislim da svima nama mora biti jasno da su neka odricanja, nažalost, u ovom trenutku zaista neophodna i potrebna. Dakle, ne možemo mi računati više na ova primanja koja trenutno imamo
sve aktivnosti u državi su apsolutno stale i ne samo što su one stale u ovom trenutku, nego nažalost mi realno gledajući to možemo očekivati i u sljedećem razdoblju. Dakle, čak i ova postupna reaktivacija gospodarskih aktivnosti neće nam bitno promijeniti stanje, ni nama, ni drugim državama koje su zapravo obuhvaćene ovom korona krizom, a to je, kao što znamo, riječ skoro svim državama svijeta. Dakle, za sada još uvijek ne znamo ništa detaljnije, ali evo u nekih narednih 10-ak dana ipak ćemo saznati nešto više i hoće li nam se djeca doista vratiti, na koji način, ali koliko će plaće biti niže i učiteljima, ali i svima ostalima u obrazovnom sustavu. A sada pogledajmo što kažu naši građani o skorom povratku učenika u školske klupe. Isto o tom trebalo i otvoriti škole ili možda treba čekati malo? Znači, dobra stvar da može otvoriti školu, da djeca ide u školu, zbog ova prazne blagdana, zbog korona, ljudi su ostali kuće za jako dugo, Sve bilo bi dobro da se on ide u školu ponovo u iduću tjedan. Znači, ne mislite da treba možda još malo pričekati? Samo da liječnici mora provjeriti ako još ima korona, ako neko ima virus, zbog ko zna, ljudi ima milijuna ljudi koji hodaju, šetaju u grad, ovisi ko ima korona, Pa ljudi umiru svaki dan od bolesnih, Znači, djecu bi trebalo možda pustiti nas u školu? Da, ne školu, je. Sigurno je relativno, mislite? To ja mislim. Ne moram vam ništa o tome reći uopće. Ja živim u drugom filmu sad. Ja o drugim stvarima razmišljam, nemojte se ljutiti, ali... Mislim da to bilo uopće okej ideja ovako, na prvu sam kada to neko kaže, znači ova cijela kriza je sad... Nemam pojma jer ne znam uopće kad se bude odigralo s tim virusom, ili bude virus počeo stagnirati ili ne bude i sve ovisi o tome. A prije mislim da bolje bilo pričekati malo ili... Pa čujte, ako smo već čekali do sad, onda ne bi bilo zgorega niti pričekati još tih, kak se veli, par minuta, ne? Pa da vidimo da budemo možda koliko toliko sigurni da se ne bi ništa dogodilo. Da se ne bi ipak nekakav cirkus dogodio. Vidjet ćemo šta bude. Ali mislite da bi škole trebalo? Vrijeme će pokazati svoje. Ali škole treba otvoriti? Škole treba otvoriti, treba otvoriti srednje škole, fakultete? Treba. Znači, dobro zalažete za to da se sve otvori? Ja sam za to da se sve otvori. Pa mislim da je dobro da nastava krene. Znači, nema straha od toga da bi se moglo proširiti sad mladu populaciju? Nema straha, mala populacija je otpornija, ima veći imunitet, igraju se djeca vani stalno. Što prije krenu imat će manje zaostataka, neka djeca uče šta. Znači, a šta mislite o tome za otvaranje ovih viših razreda? Također, neka se sve otvori. Mislim, bit će samo veće štete. Kriza će nam doći na jesen, bit će svi u zaostacima, samo će se stvari zakomplicirati, mislim. Očito da se stvar smirila, jel? Pa mišljenje da bi bilo šteta da se neko razboli zbog toga. Znači, čekali smo već neko vrijeme, zašto ne bi... Ništa se ne bi dogodilo tih mjesec dana ako ne idu u školu. Znači, djecu ne bi trebalo sad školu, do kad bi ne bi slali ovako? Ja ih ne bi slao uopće ovu godinu više. Znači, do kraja ove godine da se ostane kući? Da, kad smo mogli do sada biti kući, zašto ne sad? Pa zašto ne, ako je svi uvjeti unutra da imaju dezinfekciju, da se razmace sa djecom, situacija je ok, sve bolja i bolja, zašto ne? A znaju liječnici kaj sve stožer kako kaže, tako samo raditi i sve ok. Znači ne bi trebalo čekati, neki kažu da bi htjeli do kraja godine da se ne ide u škole. Pa gledaj, nije problem, može se odraditi ova godina ovako. Znači preko da djeca pišu doma zadaće, da ovi pišu mature, sve, ali ako baš inzistiraju, ako su sigurni da nema nikakvih zasebnih problema, neće biti, zašto ne? Ali nije ni to loše završiti doma ovu godinu, koliko ima još mjesec dana, možda mjesec i pol, to je to. Ali uglavnom mislim da nema problema da idu. Ali znaju oni kaj rade. Vidimo po rezultatima da znaju. Unatoč korona krizi, svi se uvelike pripremaju za najavljeno popuštanje mjera. Jedna od zasigurno najvažnijih tema u ovom trenutku je kada će biti održani parlamentarni izbori. U Zagrebu je naš kolega Robert Škula. Kolega Robert, imamo li već sada nekakve informacije o tome kada bi se trebali održati parlamentarni izbori? Kolegice Majo, najbitnije političko pitanje svakako u ovom trenutku je kada će biti parlamentarni izbori. Vrlo dobro znamo da je ovo kraj 4. godine mandata vlade, koalicijske vlade Andreja Plenkovića.
i plan je za izbore bio prije nego što se dogodila korona kriza, da se izbori održe krajem ljeta, početkom jeseni, dakle govorilo se o kolovozu ili pak o početku rujna. U ovom trenutku neslužbeno puno se priča o terminu izbora i neki mediji su objavili informaciju kako je pretpostavka da bi izbori mogli biti već u srpnju i to po nekim verzijama 15. srpnja. Zašto 15. srpnja ili oko 15. srpnja? Upravo zbog toga što se tada očekuje da bi došlo do određenog smirivanja ove korona krize u tolikoj mjeri da bi ljudi mogli izaći na izbore, poštujući naravno pravila distance i naravno ako se ne dogodi da dođe do drugog vala korona krize ili ako ne bi bilo nekih drugih epidemioloških problema koji bi uvjetovali da se mjere koje će se na neki način opustiti, relaksirati tijekom svibnja pojačaju u srpnju. Puno je prednosti koje idu u prilog upravo vladajućima da tada bude termin izbora, od toga da su u ovom trenutku, prvenstveno kada govorimo o HDZ-u, HDZ je na valu popularnosti. Popularnost mu raste, pogotovo što će sigurno jedna od uzdanica na izborima biti i Vili Beroš, turbo popularni, ako tako mogu reći, ministar zdravstva. U ovom trenutku isto tako činjenica je da s druge strane konkurencija, kako neki kažu, HDZ-u, a to je lista Miroslava Škore, nije još konsolidirala i nema dovoljno vremena da se konsolidira do 17. odnosno do 15.7. I jedan isto tako od razloga je što se pretpostavlja da na jesen može doći ponovno do drugog vala, odnosno do pogoršanja epidemiološke situacije kada je u pitanju koronavirus, tako da na neki način izgledno je da bi najidealni termin u ovom trenutku, a kažem opet radi se o neprovjerenim informacijama, ali izvori evo dolaze iz niza stranaka, da bi zapravo termin mogao biti srpanj, da li početak srpnja ili 15. srpnja. Očito je da se termini bruse, uskoro ćemo sigurno saznati o čemu se konkretno radi i koji je to datum kada bi se trebali održati parlamentarni izbori. Hrvatska do 30. lipnja predsjeda Europskom unijom. Vrhunac predsjedanja je summit Europske unije i Zapadnog Balkana. Kolega, što je novo po pitanju održavanja ili neodržavanja samita? Pa tako je. Kolegice Majo, bilo je rečeno kako samita Europska unija, Zapadni Balkan, koji se treba održati po prvotnjoj agendi od 6. do 7. svibnja, neće biti kako on odgođen i čak je pretpostavka bila kako će se taj važan samit održati za vrijeme njemačkog predsjedanja Europskom unijom. Njemačka preuzima predsjedanje od Hrvatske 1. srpnja, mi smo predsjedatelji do 30. lipnja. No, u konsultacijama koje su se odvijale na relaciji Andrej Plenković, Charles Michel, predsjednik Europske komisije, došlo se do konstatacije kako bi možda bilo najbolje, odnosno kako će najvjerojatnije tako i biti, a to je da se summit Europska unija, Zapadni Balkan, održi videokonferencijom i konačno se to definiralo, odnosno definirao se datum, a taj datum trebao biti 6. svibanj. 6. svibnja, dakle, videokonferencijom koja će se održavati ovdje iz Zagreba, a povezat će se čelnike Europske unije i svih 6 zemalja Zapadnog Balkana. Na stolu bi trebala biti agenda kojim pravcem Zapadni Balkan treba ići naprijed i što u ovom trenutku Europska unija kani sa Zapadnim Balkanom, je li digla ruke od njega ili je dalje posvećena. Sjetimo se siječnja, sjetimo se veljače 2020. godine, sastanak između Europske unije i Zapadnog Balkana bio je vrh, bio je top. Hrvatski prioritet u međuvremenu zeleno svjetlo pristupnim pregovorima za Europsku uniju dobile su Albanija i Zapadna Makedonija, što se uvelike može pripisati i stavu Hrvatske i lobiranju Hrvatske da se te dvije zemlje uključe u pregovarački proces. No, u međuvremenu došla je korona kriza. Europska unija na neki način je dosta tromo, po nekima i netipično ili tipično, kako god ko gleda na Brisel, reagirala u toj krizi više na način da nacionalne ekonomije, nacionalne politike rukovode krizom. Na neki način Europa kao da je kasnila za nacionalnim politikama
pa se na neki način sama ideja Europe izgubila, postala je bljeđa i kod članica. Naravno da Evropska unija nastoji povratiti svoj imidž, nastoji povratiti imidž lidera i nastoji upravo ovom videokonferenciju dati do znanja da nije digla ruke od Zapadnog Balkana i da i dalje računa na Zapadni Balkan. Hvala kolega. Bio je ovo kolega Robert Škurla. Iz Vodovoda i kanalizacije Split najavili su smanjenje plaće upravi za 20%, dok linearnog smanjenja plaća radnicima neće biti. U prethodnom razdoblju iz europskih fondova povukli su čak 3,2 milijarde kuna bespovratnih sredstava. Više u prilogu koji slijedi. U ovim izazovnim vremenima većina tvrtki odlučila je svojoj upravi smanjiti plaće, pa tako i Vodovod i kanalizacija Split. I dok će plaće uprave biti umanjene za 20%, plaće radnika ostaju nepromijenjene. Dakle, Vodovod i kanalizacija je u sadašnjoj situaciji što se tiče smanjivanja plaće i preporuka koje su dane od same skupštine, sve pripremne radnje u tom dijelu i napravio. Dakle, riječ je o smanjenju samoj upravi za 20% plaće, zamjenicima i savjetnicima, dakle svima za 20%. Što se tiče samih djelatnika, u tom dijelu će biti smanjenje mase plaće, neće biti nikako linearno smanjenje plaće i u periodu prethodnom, nevezano za ovu situaciju, sagledavalo se kako postati određeni broj djelatnika u prijevremenu mirovinu i u tom dijelu zasigurno ćemo mi i preći iznos uštede od 10% koji je predložen od same skupštine društva. U prethodnom razdoblju iz europskih fondova povučeno je čak 3,2 milijarde kuna bespovratnih sredstava. Dakle, Vodovod i kanalizacija je u prethodnom razdoblju povukao 3,2 milijarde kuna bespovratnih sredstava. Natječaji su u tijeku, vrlo brzo očekujemo zaključenje prvog provedenog natječaja i očekujemo nakon toga da i radovi započnu, naravno kad se cijela procedura ispoštuje i završi. Nadamo se da će se to što prije okončati i da za područje pogotovo Kaštela i Trogira gdje stanovnici nemaju u 21. stoljeću pravo na pitku vodu, da sada ovim projektima to i dobiju, kao i sam problem znači odvodnje odnosno kanalizacije. Svjedoci smo što se događa u tijeku turističke sezone. To su projekti koji dakle jamče priključak na vodoopskrbu i odvodnju. S ciljem aktivnog sudjelovanja u svladavanju ekonomskih posljedica krize uzrokovane epidemijom koronavirusa, gradonačelnik je odlučio potražiti pomoć dokazanih financijskih stručnjaka i ljudi iz realnog sektora s područja grada Splita. U njegovom timu je i direktor ŠUT-a. Pa evo, savjet gradonačelnika po pitanju financija i gospodarstva je u kratkom vremenu donio određene mjere po pitanju gospodarstva, po pitanju samih građana i po pitanju proračuna grada Splita, kao i poslovanja trgovačkih društava. U rekordnom roku su i sazvane skupštine društva gdje sam velikim dijelom bio involviran i očekuje se da se u narednom razdoblju svi zahtjevi, odnosno sve preporuke, odnosno mjere koje su dane da se provedu u smislu racionalizacije i u smislu da ovo razdoblje se na najbolji mogući način okonča, da ne bude nikakvih potresa za nijedno od javnih komunalnih društava, a naravno da to nikako ne smiju osjetiti građani u smislu pružanja naših usluga, jer smo mi ovdje zbog građana. Svečano je otvoreno i blagoslovljeno reciklažno dvorište u općini Okrug. Projekt vrijedan skoro 8 milijuna kuna prostire se na čak 3200 metara kvadratnih i prvoj takve površine u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Opremljeno je videonadzorom, vagom te čak 40 kontejnera za različite vrste otpada.
Dana 23. travnja 2020. svečano je otvoreno i blagoslovljeno reciklažno dvorište u općini Okrug, na kojem su sudjelovali predstavnici općine Okrug na čelu s načelnikom Ivicom Radićem Bagijem i donačelnicom Brunom Dadić, te direktorom trgovačkog društva Rude d.o. Rokom Buličićem i župnikom Župe Okrug Don Miroslavom Rubićem. Reciklažno dvorište u Okrugu Gornjem prostire se na 3200 metara kvadratnih i prvo je takve površine u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Opremljeno je videonadzorom, vagom te 40 kontejnera za različite vrste otpada. Odlukom općinskog vijeća općine Okrug, reciklažno dvorište u Okrugu Gornjem je povjereno na upravljanje i korištenje trgovačkom društvu Rude d.o. koji inače obavlja komunalnu djelatnost na području općine. Projekt izgradnja i opremanje reciklažnog dvorišta u općini Okrug ukupne vrijednosti skoro 8 milijuna kuna sufinancirala je Europska unija iz Kohezijskog fonda u okviru operativnog programa Konkurentnost i kohezija 2014. do 2020. i to u maksimalnom iznosu od 4,5 milijuna kuna. Navedeni projekt ima za svrhu povećati odvojeno prikupljanje otpadnog papira, metala, stakla, plastike, tekstila, problematičnog otpada, ukupnog komunalnog otpada i posebnih kategorija otpada na području općine Okrug i smanjiti količinu otpada koji se odlaže na odlagalište. Izgradnja reciklažnog dvorišta je, kako je to predviđeno i planom gospodarenja otpadom općine Okrug za razdoblje 2017. do 2022. započela 2019. godine, dana 14. veljače, kada je položen kamen temeljac, a točno godinu dana nakon toga, dana 14. veljače 2020. obavljen je tehnički pregled, te je za izgrađeno reciklažno dvorište dana 24. veljače ishođena uporabna dozvola. Općina Okrug je izrazito zahvalna svima koji su sudjelovali na ovom projektu od samog početka, izvođaču radova, konzultatskoj tvrtci, projektantima, nadzornom inženjeru te neizostavnim vatrogascima DVD Okrug. Reciklažno dvorište u Okrugu Gornjem je od iznimne važnosti za građane općine Okrug te je bitan i neizostavan dio u cjelokupnom sustavu gospodarenja otpadom, preko kojeg se omogućava smanjenje količine miješanog komunalnog otpada i omogućuje se ponovna uporaba i prerada iskoristivih sastavnica otpada. Na taj način motiviraju se stanovnici općine na odvojeno prikupljanje otpada, koji se provodi putem besplatnih čipiranih vrećica za odvojeno prikupljanje. Stanovnici općine imaju već uhodan sustav odvojenog prikupljanja otpada, koji će se otvaranjem reciklažnog dvorišta u Okrugu Gornjem još više unaprijediti. Ovisno o epidemiološkoj situaciji u Republici Hrvatskoj, u trgovačkom društvu Rude d.o. se nadaju da će reciklažno dvorište u Okrugu Gornjem biti otvoreno za rad do sredine svibnja 2020. Općina Okrug, kao i sve jedinice lokalne samouprave, se raduju što skorijem otvaranju centra za gospodarenje otpadom, koji je svima nužan kako bi zaživio ovaj cjelokupni sustav. Sve ovo što se događa danas mora nam biti upozorenje da priroda i okoliš koji nas okružuju, zajedno s nama ljudima, čini jednu cjelinu i ako ulažemo u prirodu, ulažemo u naše zdravlje i našu budućnost. I to je ono što će biti naša ostavština budućnosti. Poruka iz Okruga je: potrudimo se zajedno za bolje sutra. A život na našim otocima se polako stabilizira i dovodi u normalno stanje nakon potpune blokade prethodnih mjeseci. Kakva je trenutna situacija na Šolti, otkrio nam je načelnik općine Nikola Cecić-Karozić. Zahvaljujući angažiranim i savjesnim građanima te aktivnom djelovanju lokalnog kriznog stožera, na Šolti je izbjegnut scenarij smurtera. Zbog toga i sam načelnik iskazuje zadovoljstvo aktualnim stanjem na otoku. Možemo reći da je na Šolti stanje uobičajeno, za sada sve je pod kontrolom, odvija se onako po planu, pratimo sve mjere koje jesu od nacionalnog stožera, županijskog stožera i našeg općinskog stožera. Ovog momenta imamo samo jednu osobu u izolaciji, sve ostale koje su bile prije nekoliko dana su istekle njihove mjere o samoizolaciji i evo, pratimo događanja, vidimo sad i najavu od vlade u ova 3 termina da će se olakšati s ovim mjerama, što nas svi veseli. Evo, samo trebamo se i dalje pridržavati svih mjera, socijalne distance, pratiti, držati onaj visoki nivo higijene koliko je gotovo moguće. Ono što je najbitnije za Šoltane sada je povratak trajektnog i autobusnog prijevoza koji je od ključnog značaja za sve otoke i normalizaciju života na njima. Od idućeg tjedna će se normalizirati u nekom mjeri
i autobusni prevoz na ove 3 linije brodske koje mi danas imamo u ovim terminima. Mislim da će do trajekti, ne mogu sa sigurnošću reći, ali pratimo i znači i agenciju, i Jadroliniju, i stožere, da bi trebalo popustiti mjere te i da će se možda od idućeg tjedna, to jest od iza 1. svibnja, to je 1. maja, normalizirati trajektni prevoz. Evo, firme koje su na Šolti rade i oni koji budu mogli ostvariti da mogu raditi na Šolti, moće raditi od sljedećih dana, ali ipak preporučujemo sve oni koji rade na Šolti, neka i stoje na Šolti, da šta god manje se može putovati. Općina je već prvim paketom mjera pomogla domaćem stanovništvu. O daljem tijeku događaja, kao i novim potezima lokalne vlasti, razgovarat će se na idućoj elektronskoj sjednici, ovisno o stanju i broju zaraženih na otoku. Mjere koje smo donijeli, one su na snazi. Općinsko vijeće će dalje još jedan put pogledati, potvrditi i gdje god budemo mogli, već sad mogu najaviti, znači neće doći investicije one koje nisu neophodne da u ovom momentu, znači zaustavili smo svi troškovi koje možemo, znači da ih smanjimo i evo to su glavne mjere i znači ne može se oni poslovi koji su u tijeku i financiraju se iz drugih proračuna, što od županije, što od fondova, što od ministarstva, oni će tu ići, nećemo ih zaustavljati. A ove naše koji su direktno iz našeg proračuna, ipak ćemo napraviti jednu zadršku da vidimo da li treba više uložiti u socijalu i pomoć gospodarstvu. Ono što je najvažnije sada je izbjegavanje širenja zaraze i osiguravanje samodostatnosti, jer u ovim trenucima život na otoku, koji nikad i onako nije bio lagan, u ovim uvjetima postaje još i mnogo teži. A sutra nas očekuje u unutrašnjosti djelomice sunčano uz promjenjivu na oblaku, a poslije podne i navečer lokalno može pasti malo kiše ili poneki pljusak, osobito u Gorju. Na Jadranu i dalje pretežno sunčano, te će puhati uglavnom umjereno jugo i jugozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka u unutrašnjosti od 3 do 8, na Jadranu od 9 do 13, a najviša dnevna uglavnom između 20 i 25 stupnjeva Celzijevih. Poštovani gledatelji, pratili ste vijesti televizije Jadran. Srdačan pozdrav i ostanite doma.